Toni, Liga mjesnih zajednica grada Širokog Brijega za 2003. godinu kreće otvaranjem sa ekipom MZ Brig i MZ Dobrkovići. Recite mi što ste planirali za ovu godinu i kakva će biti organizacija godišnjeg turnira? Da, evo, danas smo odradili sastanak organizacijskog odbora natjecateljskog povjerenstva i predstavnika mjesnih zajednica. Početak lige planiran je za 3. srpnja, kao što ste rekli. Ligu otvaraju Dobrković i Brig, Jare Dužice, izbično Crne Lokve. Liga će se igrati na terenima prve osnovne škole u Plancu, kao i do sada tradicionalno. Ovo je 22. izdanje. Finale je planirano naknadno utvrđenom terminu. Pretpostavljamo tamo iza Velike Gospe, kao i do sada na stadionu Pecara. Ekipe su spremne, organizacija teče po planu, tako da očekujemo još jednu odličnu sezonu. Ovo je 22. izdanje Nogometne lige mjesnih zajednica grada Širokog Brijega. Najavljuju nam se i veće sad promjene temperatura, znači malo toplina nam se najavljuje jača. Recite mi, hoće li biti kakvi pomicanja vremenski u slučaju da takvi bude abnormalni vremenski temperatura? Pa evo, planiran je početak utakmica, prva u 20 sati, druga u 21, treća u 22 sata. Ukoliko bi bilo nekih vremenskih neprilika, naravno da ćemo razmisliti o pomicanju termina ako bude odlučena malo kasnije, ili ukoliko kiša pokvari tu večer, naravno da ćemo to prebaciti na drugi dan kao i do sada. Ok, nadamo se velikom posjetitelju gledatelja kao što je i do sada bilo. I ovog puta još jedan put pozivamo sve, znači igralište prve osnovne škole Klanac u Širokom Brijegu, dana. Da, evo, poziv svima, dođite, podržite ligu, uživajte odlični fucal. Potezima 3. srpnja, igralište prve osnovne škole u Klancu u Širokom Brijegu.